pristup i ovlaštenja za upravljanje podacima zavise o ulozi koja je dodijeljena pojedinom korisniku EMIS-a od strane administratora sistema. Primjer: formiranje korisnika sistema, test korisnik na nivou objekta, osnovna škola test. Kliknuti na korisnici, a potom ponovo odabrati korisnici. Kliknuti na ikonu Kreiraj. Otvara se novi prozor za formiranje novog korisnika. Upisati ID korisnika u obliku ime.prezime malim slovima. U ovom primjeru test.korisnik. Upisati naziv korisnika u obliku ime.prezime. U ovom primjeru test korisnik. Iz padajućeg menija odabrati odgovarajuću ulogu korisnika. Upisati ostale informacije o korisniku i dodijeliti jezik. Upisati lozinku ili šifru korisnika u obliku imena osobe malim slovima. U ovom primjeru test. Svaki korisnik nakon kreiranja može promijeniti šifru. Na kraju kliknuti na Kreiraj. Kreiranom korisniku se može dodijeliti objekat u modulu Dodjeljivanje objekata. U okviru Dodjeljivanje objekata kliknuti na Pretraživanje po stupcima i izabrati objekat koji je potrebno dodijeliti korisniku. U ovom primjeru odabrati Osnovna škola test. Na kraju kliknuti na dugme Dodijeli.